obrazovanje za svoju djecu i žele da njihova djeca ostanu u Hrvatskoj i da tu dobro žive. I oni su s pravom ljuti. Jer niti jedna strana nije bila spremna do sada za kompromis i nije bila spremna za izlazak iz ukopanih pozicija. Ja zato ovim putem pozivam i sindikate i premijera na dijalog. Pozivam ih da se izdignu iz svojih sadašnjih pozicija, da pronađu kompromis, što je vrlo važno, pronaći kvalitetan kompromis i da stave učenike, da stave djecu na prvo mjesto. Jer u suprotnom svi gubimo, svi smo gubitnici. Također, ja sam sutra ujutro na konzultacije pozvala i sindikate i pravobraniteljicu za djecu s jednom temom. Kako u ovoj situaciji osigurati ustavom zajamčeno pravo na obrazovanje učenika, djece, ali i kako to učiniti u sadašnjim okolnostima i u tom kontekstu ćemo razgovarati i o mogućnostima nadoknade nastave i organizaciji školske godine koja je pred nama, koja je velika reformska godina, ali moramo toj reformi dati šansu. Dugotrajno i mukotrpno puta uspjeli, slomili smo sve ostale probleme, od onih partikularnih interesa preko osobnih interesa pa do različitih ekstremnih ideologija i po prvi puta u modernoj hrvatskoj državi uspjeli smo u tome da je reforma obrazovanja zaživjela u svim osnovnim i srednjim školama.